Eksplodirala je bomba među navijačima Hajduka. Pritisak na Genara Gattusa postaje sve intenzivniji, a talijanski trener sada se nalazi pred pravom dilemom. Hoće li riskirati sve u potrazi za titulom ili će zadržati konzervativniji pristup? I ova sumnja nije se pojavila tek tako. Nitko drugi nego bivši igrač Hajduka Cukrov nije dvojio o tome i bacio je bombu sugerirajući da ako Gattuso zaista želi vidjeti Hajduk na vrhu, mora igrati hrabrije. Navijači nisu oprostili i već traže odgovore. Prema Cukrovu, Hajduk ima potencijal, ali mu nedostaje agresivni pristup kako bi konačno osvojio naslov prvaka. On vjeruje da Gattuso mora biti odvažniji u utakmicama. Usvojiti strategiju koja ne samo da održava rezultat, već i napada, pritišće protivnika i igra svaku utakmicu kao da je finale. Ovaj savjet nije slučajan. Navijači osjećaju da Hajduk igra s rukom na kočnici u nekim trenucima, osobito protiv manjih ekipa gdje bi mogli ići na goleadu i osigurati dragocjene bodove. Ovo Cukrovo upozorenje stiže u osjetljivom trenutku. Dinamo Zagreb, glavni rival Hajduka u borbi za titulu, podijeljen je između Hrvatskog prvenstva i Lige prvaka. Drugim riječima, Dinamo gubi bodove u domaćoj ligi, ostavljajući savršenu priliku Hajduku da raste i iskoristi tu pukotinu. Ali to će biti moguće samo ako Gattuso prilagodi tim i iskoristi ovu složenu fazu Dinama. Navijači znaju da, ako Hajduk sada ne reagira i ne osigura pobjede, ova prilika može proći, a Dinamo će kasnije ponovno preuzeti kontrolu. Situaciju dodatno komplicira iznenađujući učinak momčadi poput Rijeke i Osijeka, koje prijete hegemoniji Hajduka i Dinama u natjecanju. Oni koriste svaku priliku i skupljaju važne bodove, čineći borbu za titulu napetijom nego ikad. Zato Cukrov savjet Gattusu ima smisla. Onaj tko želi biti prvak mora biti odvažan, riskirati i ne bojati se rezultata. Navijači žele vidjeti Hajduk gladan pobjede, bez straha od greške i s jasnom željom da osvoji naslov više nego ikad. Pa pitanje za sve navijače Hajduka. Hoće li Gattuso poslušati ovaj savjet i promijeniti pristup ekipe? Ili će slijediti sigurniju strategiju i riskirati gubitak zlatne prilike za osvajanje trofeja? Što mislite? Ostavite komentar ispod, lajkajte video i pretplatite se na kanal kako ne biste propustili nijednu vijest o Hajduku Split. Naša podrška nikada nije bila jača i podrška svakog od vas je ključna u ovoj borbi.